Ono kad ti papa mahne na audijenciji, evo kako doći do pape ako ste u Rimu. Svake srijede papa ima audijenciju u Vatikanu, na trgu koji može primiti do 80.000 ljudi, a na vama je samo da ugrabite ulaznice što prije jer su besplatne i nekako se brzo ne razgrabe. Ja sam svoju čak 2 mjeseca prije rezervirao, samo je važno da ulaznice pokupite dan prije, jer na sam dan audijencije to neće biti moguće jer ćete jako dugo čekati u redu i izgubit ćete najbolja mjesta. Samo na vrijeme trebate se registrirati na ovoj tu stranici, a link stavljam i u komentar da vam je lakše pronaći i onda čekate mail da dobijete potvrdu za karte. E sad, kad treba doći? Idemo vidjeti papu. Moja audijencija bila u 10 sati, a papa 15 minuta prije samog početka audijencije ima svoj neki tur. A mi smo se ustali u 6 ujutro i tamo smo bili do 6:30 i ugrabili smo prva mjesta do ove tu ograde i uspjeli smo ovako papu vidjeti. Ma, ljudi moji, nama je papa mahno. Poseban osjećaj i za mene i za mamu.